Evo, nismo se dugo vidjeli, dobar dan. Dobar dan, da. Snimao sam dole u Otošcu, došli su neke promjene. Vi kao proizvođači domaće hrane više ne možete prodavati mliječne i mesne proizvode. Što se to dogodilo, kako vi to gledate na to? Jadno gledamo. Nema negić na socijalu, ne treba držati ništa i onda ćemo najbolje živjeti. Evo, ja dolazim tu godinama i vidim dosta ste domaćih proizvoda imali svojih i... 30 eto. Godina ja dolazim na ovu tržnicu, na ovu, nakon bila je ona stara. Niko mi nikad nije rekao da ne smijem to, ne smijem to. Što imaš, prodaš. To mi je... A sad više ne smijemo ništa. To mi je jednim dijelom bio i prihod u ovim teškim vremenima. Svaki euro, nećemo više reći kuna, dobro došao. Sad ste zakinuti, kako dalje? Ja ne znam kako dalje. Dobro, ko ima dobru mirovinu, neka ko hoće, ko nema, neka zjevka. Dobro jutro. Iću u socijalu i gotovo. Šta kažu mušterije koje su kod vas kupovale? Svi se čude, što je to? Evo, sad su bili u Benkovcu, sve, tamo se sve smi prodavati, a u Gospiću ništa. Jesmo li mi druga država? Znači, šta smijete, samo ovaj grah ovdje i malo krumpira? Voća i povrća, voća i povrća. Voća nije rodilo već 5 godina, otko ću voća prodati. Jedino otiću Lidl kupit pa priprodavati. Može poruka političarima, evo, izbori su. Nećemo glasat za njih nikako. Ja di stignem, svugi ću javiti da niko ne ide glasat kad su na novo sriktali. Tako. Hvala vam lijepo. Eto, dragi gledateljice, ima tu još dvije gospođe, isto prodavali ste prije, isto? Kao... Nismo prodavali, sad ćemo ići na socijalu. Ono što smo radili, više ne možemo raditi. Penzije nemamo i krepaj. Hvala vam lijepo, evo, čuli ste. Čuli ste, teško je to. Glasaj za njih. A zašto nam nisu napravili uvjete tu vitrine da mi onda nešto prodamo? On naša je tamo u onu prostoriju, a ja ne mogu prodati od 4 sira što prodam danas da i zaplatim tamo onaj prostor. Da. Nema šanse. Jer ne prodajem ja 100 sira, nego 3-4 ako donesem tu. Je. Ja isto u petak prodala 4 sira i što možeš sa 4 sira? Ništa? Ništa, otići kući, kup nešto za ručak i... I ajde kuće, i opet ništa. I opet u krug. Nisam bio što si radio, ništa. Da. Eto, drage moje gospe, to vam je tako. To je tako. Pošto orasi, bako? Molim? Pošto su orasi? Orasi su 5 eura, to je po kilo. Po kilo, jel? Slaba placa danas, a? Pa tako i uvijek. Uvijek, jel? Gdje je nestao narod? Pošao u ove velike centre. Ništa. Ugodan dan vam želim. Rotkica 1 euro, salata 3. Nema nešto kupaca, dobar dan vam želim. Nema baš nešto. Od kud ste došli? Iz Knina. Kako je vrijeme dole, imali bure? Ima, jel? Puno sreće danas u prodaji, ugodan dan. Eto, to vam je placa. Petkom u Gospiću, lijepi pozdrav.